Horoskop po danima u nedjelji od 22. do 28. februara 2021. astrolog Željka Knežević. Ponedjeljak 22. februar. U ovom danu mjesečevih energija mjesec ulazi u raka, koje je njegovo prirodno sjedište. Njegova stabilnost i snaga vam može dati lijepe osjećaje. Mnoge osobe sada mogu izgraditi i unaprijediti ljepše odnose kako u porodici sa prijateljima, tako i šire u vezama sa kolegama na poslu. Mnoge emotivne tokove možete pokrenuti dok se sada osjećate jako stabilno i opušteno. Mjesec će praviti trigon sa suncem koji transitira kroz ribe, pa možete pokazati svoje sposobnosti i autoritet da se istaknete sa pozitivnim osobinama. Zatim mjesec pravi sekstil sa Uranom, pa možete ubrzati stvari, pokrenuti neke nove iznenadne ideje, ostvariti ljepši kontakt sa timom, grupom, prijateljima itd. Ovaj dan donosi lijepe kontakte, saradnje, dobitke, lijepe emocije i situaciju što treba da radite. Utorak, 23. februar. U ovom danu marsovske energije mjesec pravi lijep aspekt sa Neptunom, što nam daje odličnu intuiciju, kreativnost, pa lako možete rješavati i raditi zadatke koji su vam u ovom danu po planu i projektu. Sve možete brzo i ekspresno uraditi i sam osjećaj vam ukazuje kako vi i šta da uradite. Ovaj aspekt na osi raka i riba donosi lijepe emocije sa svojom voljenom osobom, kako u porodici, tako i sa drugim ljudima sa kojima budete. Utorak je divan dan da se uskladite emotivno, pa ako ste ranije imali nesloge s partnerom, prijateljima ili u porodici, sada sasvim sigurno sve možete izgraditi i lijepo se uskladiti. Uživajte u lijepom danu i njegovim dobrobitima. Srijeda, 24. februar. U ovom marsovskom danu Merkur oprezno i polako se pokreće i smišljavo dolisku originalnost šta i kako dalje. Zatim mjesec pravi sekstil sa Marsom, pa možete imati i uložiti više truda i akcije za planirano. Slijedi i opozicija Mjeseca i Plutona koji daje nejasnoće i nepredvidivost. Neke prepreke vas mogu iznenaditi i stvoriti napetost. Nemoguće je da odustanete od nečega jer se ne možete prilagoditi, pa može doći i do svađe. Izbjegavajte konflikte i svađe. Više optimizma dolazi sa prelaskom mjeseca u znak lava, pa se možete osjećati jačim, a samopouzdanje će biti veće. Četvrtak, 25. februar. U ovom danu Jupiterove srećne energije Mars pravi trigon sa Plutonom, što vam daje ogromnu snagu i energiju, pa sve što niste stizali prethodnih par dana uraditi sada možete lako i jednostavno. Sve što vam se nađe na putu vi rješavate, jer imate veliku moć i energiju. Vi se prilagođavate svakom čovjeku i situaciji, pa ako i dođe do prepreke, intuicija vam daje to rješenje. Ovaj moćni aspekt može da se osjeća skoro cijelu ovu nedjelju, s tim da je danas direktan i najmoćniji. Zatim mjesec pravi kvadrat sa Uranom, pa ne ulazite u neke tokove koji su nesigurni. Mogući su problemi u timskom i grupnom radu, u porodici i stvarima koje hoćete da mijenjate. Već postoji nervna napetost, što će mjesec pojačati kada bude u opoziciji sa Saturnom i Merkurom, pa možete jedno osjećati, drugo pričati, a treće raditi. Iako imamo sa jedne strane moćne aspekte, s druge možemo biti emotivno rastrzani i nervozni, pa malo pazite da ne radite nešto što ne želite da vam neko radi. Zatim Venera ulazi u ribe gdje je vladar Neptun koji daje najuzvišeniju oktavu ljubavi, sposobnosti, kreativnosti, umjetnosti, romantiku i još mnogo lijepih užitaka. Zatim mjesec ulazi u opoziciju sa Jupiterom, pa pazite na sve vrste pretjerivanja, na financije dok emocije idu od pesimizma do euforije. Za kraj sunce pravi sekstil sa Uranom, što je pozitivno, pa ako vam nešto iznutra govori da se trebate mijenjati, sada to i uradite.
petak, 26. februar. U ovom danu Venerine vladavine mjesec pravi kvadrat sa Marsom, pa se osjećate nervozno, napeto i možete raditi ishitrene i nepromišljene poteze. Poseban oprez je bitan u odnosima, sa voljenom osobom i u saobraćaju. Neka destruktivna prodornost i arogancija sada vam može donijeti i pogrešne odluke, pa dobro pazite. Izbjegavajte sve rasprave, ulaske u neke nepromišljene i ishitrene odnose, jer sve može biti dosta negativno. Zatim mjesec ulazi u znak Djevice, koja se bavi nekim detaljima i sitnicama, te kreće i opozicija sa Venerom, što opet nije dobro za odnose kako emotivne, tako i bliske, i poslovne i prijateljske. Pa ako su neki odnosi već odavno na testu ili ste nezadovoljni, sada ih može pogoditi banalna sitnica da dođe do prekida, što i nije loše. Dobro pazite ako ne želite prekid. Subota, 27. februar. U ovoj saturnovskoj energiji mjesec pravi trigon sa Uranom, što je odlično da vi uradite šta i kako da riješite ili da se postavite u nekim situacijama i odnosima koji su bili pod tenzijom i nisu se mogli riješiti. Odnosi se popravljaju sa porodicom, prijateljima, poslovnim kolegama, u grupnom i timskom radu. Vrlo je povoljno da sa ovim aspektom potražite stručne savjete ili se konsultujete, pa sami donesite odluku. Lijepo je da se družite sa nekim ko vam prija i sa kime ste opušteni da se ispričate, da bi sve iznijeli iz sebe i našli neko rješenje ili zaključak. Zatim ide pun mjesec u Djevici, pa će mnoge osobe doći do spoznaje šta je potrebno da se usavrši neko znanje, koji detalji i sitnice još trebaju da se nauče i upotrebe da bi bili kompatibilnije. Ako uvidite da se ne može popraviti, bio to odnos ili neka druga greška, onda krenite dalje i ne opterećujte se. Ipak mnoge stvari mogu da se poprave i riješe. Nedjelja, 28. februar. U ovom danu sunčeve energije mjesec iz Djevice je u opoziciji sa Neptunom iz Riba, što vam daje rasijanost, neki vid dezorijentacije, umor, pa bi bilo najbolje da duže spavate ili se odmorite bez nekog opterećenja. Zatim mjesec popodne pravi trigon sa Marsom i trigon sa Plutonom, što je idealno da se pokrenete i uživate u prirodi sa nekim fizičkim aktivnostima. Akcija i motivacija je izražena kod mnogih osoba, pa je treba iskoristiti. Sa voljenom osobom bude se strasne emocije koje su odlične da uživate sa partnerom u prirodi. I na samom kraju dana mjesec prelazi u Vagu, što je dobro za emotivne i bliske odnose, pa ako niste bili u harmoniji, sada možete lako sve to da popravite. Astrolog Željka Knežević, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.